Dobar večer, poštovani gledatelji. Dobrodošli u Zrcalo tjedna. Bošnjačke stranke napokon su odbacile maske i jasno rekle kakvu državu želi. Nakon ovotjednog sastanka s američkim i evropskim dužnosnicima opisali su kako vide budućnost Bosne i Hercegovine. Ima li u toj viziji mjesta za Hrvate, večeras analiziramo s našim gostima. Slaven Raguž, predsjednik Hrvatske republikanske stranke i član predsjedništva Hrvatskog narodnog sabora. Dobro vam večer. Dobro večer, hvala na pozivu i pozdrav svim gledateljima naše TV. Gospodin Branimir Galić, politički tajnik HSS-a BiH. Dobro vam večer. Dobro večer i vama. Također želim pozdraviti sve gledatelje ispred malih ekrana. I naš stalni skoro gost, gospodin Zoran Krešić, novinar Večernjeg lista. Dobro večer i vama. Srdačan pozdrav. Prije nego krenemo na analizu, pogledajmo uvodni prilog. U srijedu je održan još jedan sastanak na kojem su lideri SDA, SDP-a, DF-a i SBB-a, ovaj put u rezidenciji američke veleposlanice Maureen Cormack, razgovarali o izmjenama izbornog zakona. Predsjednik SDA Bakir Izetbegović i predsjednik SBB-a Fahrudin Radončić poručili su kako je zajednički stav svih sudionika sastanka da sve što se bude radilo u smislu izmjena izbornog zakona mora biti bazirano na popisu stanovništva iz 1991. godine. Treba pokušati korigovati asimetrična rješenja Vijeća naroda u RS-u i Doma naroda u Federaciji. Drugo, da sve što budemo radili mora biti bazirano na popisu iz 91. odnosno ustavnoj obavezi da bude bazirano na popisu iz 91. Treće, da se ne može odustati od toga da svaki kanton treba biti predstavljen sa sva tri naroda ako budu izabrani u kantonalnu skupštinu. Ukoliko bude pritužbi da je došlo do nekih manipulacija sa nacionalnim predstavljanjem, to treba da CIK da ispravi takve stvari. I konačno, da mora biti u potpunosti proveden proporcionalno zastupanje, potpunosti, uz ovu obavezu da svaki kanton ima da da po jednog. Dakle, presuda Ljubić u potpunosti treba biti provedena. Mi želimo da se poštuju popisi iz 1991. godine, jer nije proveden aneks 7. Želimo da pokušamo da postignemo dogovor da Dom naroda u federaciji koji je paralelni dom predstavničkom domu postane sličan dom u Republici Srpskoj da bi se izbjegla asimetrija sa Republikom Srpskom. Nama nije problem da se broj delegata sa 17 podigne na veći i mislim da je to jedna pregovaračka platforma o kojoj treba da se izjasne i legitimni predstavnici Hrvatskog korpusa. Veleposlanica SAD-a u BiH Maureen Cormack sastanak je ocijenjala pozitivnim, te je istaknula da je međunarodna zajednica tu kako bi pomogla u pronalasku kompromisnog rješenja. Sastanak bih ocijenila pozitivnim. Želim naglasiti kako je međunarodna zajednica tu da pomogne kako bi se došlo do kompromisnog rješenja. Na političkim strankama koje sudjeluju u ovim razgovorima je da postignu dogovor koji će biti usvojen u parlamentu. Računamo na stranke da će poduzeti konkretne korake nakon razgovora i da će to dovesti do konkretnog napretka. Sjedinjene Američke Države su od početka uključene u ovaj proces, razgovarajući s predstavnicima svih stranaka, a i dalje ćemo nastaviti organizirati ovakve sastanke i na pojedinačnoj i na grupnoj razini. Namjera je podržati političke lidere kako bi došli do rješenja za izmjene izbornog zakona koje bi imale potporu u parlamentu. Predsjednik DF-a Željko Komšić zadovoljan je što četiri stranke imaju isti stav, dok je predsjednik SDP-a Nermin Nikšić dodao kako su dogovoreni detalji koji bi mogli dati pozitivan smjer u rješavanju problema. Dogovor je da idemo na redefiniranje nadležnosti Doma naroda u smislu da otklonimo onu asimetričnost koju imamo kad je u pitanju Vijeće naroda i Dom naroda u Federaciji Bosne i Hercegovine, odnosno da Dom naroda odlučuje o pitanjima koje su vitalno nacionalnog interesa i da se za takav Dom naroda osigura apsolutna reprezentativnost, odnosno recipročnost zastupanja naroda. Svakako, dogovorili smo još neke detalje koje ste, pretpostavljamo, ovdje čuli i ja se nadam da bi ovo moglo da ide u pozitivnom smjeru, u pozitivnom pravcu. U konačnici, evo,
Mislim da smo mi sa svoje strane napravili zaista iskorak, ustupak, pokazali spremnost na saradnju, spremnost na iznalazak rješenja. Očekujemo da i ostale političke partije u federaciji iskažu takav interes i da konačno dođemo do rješenja koje će nam omogućiti i provođenje izbora, implementaciju izbornih rezultata i omogućiti da zaista imamo vlast koja će biti rezultat izborne volje građana, a gdje će biti omogućena i svi se zato zdušno zalažemo zaštita vitalnog nacionalnog interesa svih naroda. Ovo je jedan u nizu sastanaka na kojem se pokušava doći do zajedničkog rješenja za izmjene izbornog zakona, kojim bi se osiguralo održavanje općih izbora planiranih za listopad ove godine, te implementacija izbornih rezultata. Rok za usvajanje izmjena izbornog zakona u oba doma parlamentarne skupštine je mjesec svibanj, u kojem Središnje izborno povjerenstvo treba raspisati opće izbore. Gospodine Raguž, evo vidjeli smo šta je zapravo dogovoreno na ovom sastanku o kojem ćemo večeras razgovarati i temeljem čega ćemo vršiti ovu analizu. Koji je vaš prvi utisak sad kad smo ovo vidjeli? Dakle, prije svakih općih izbora, prisjetite se prije prošlih općih izbora kad su bili pregovori u Briselu, pa kad su i tada ove stranke nastupale zajednički, dakle SDP, tada ne sjećam se je li tad postojao DF, ali uglavnom bio SBB i SDA, ali u SDP-u su bili sva ova ekipa i Željko Komšić, tad je bio Zlatko Lagumdžija. Oni su u Briselu potpisali određena načela i da bi u povratku u Sarajevo odustali od tih načela. Ali zašto spominjem ovo? Zato što su oni i tada nastupali jedinstveno, kao što nastupaju i danas. Očigledno su demaskirali tu svoju ljevičarsko-građansku masku, skinuli je sa svojih lica i u biti pokazali svoje pravo ono radikalno bošnjačko lice. I jedinu pozitivnu stvar iz svega ovoga vidim to da je ta politika sarajevske čaršije demaskirana u potpunosti i oni žele kreirati od Bosne i Hercegovine, u biti od Federacije Bosne i Hercegovine, isključivo bošnjački entitet, jer sad se vraćam na zaključke ovih razgovora i onih pet načela koji su oni izvukli. Dakle, to su načela koja apsolutno ne uvažavaju ni Ustav Federacije, ni Ustav Bosne i Hercegovine, a posebno ne uvažavaju ono osnovno kod čega se krvimo svih ovih mjeseci, a to je odluka Ustavnog suda po apelaciji Bože Ljubića. Dakle, odluka je decidna. Govori se da nemoguće je. Prvo se radi distinkcija, razlika između zastupničkog doma parlamenta i doma naroda. Dom naroda, dakle, ne predstavlja građane, nego predstavlja narode. I narodi su izborna jedinica i oni su na taj način objasnili odluku da nije nikakva diskriminacija da iz svakog kantona, županije ne bude po jedan zastupnik u Domu naroda. I jer Dom naroda predstavlja narode, a ne predstavlja kantone. Prema tome je samo ono načelo da po jedan bude iz svakog kantona, ako bude izabran, je kršenje te odluke Ustavnog suda, samim time i kršenje Ustava. Druga stvar, oni insistiraju na popisu iz 1991. Uistinu stoji u Ustavu Federacije da se mora po aneksu 7, da se mora ispoštovati aneks 7 Daytonskog sporazuma, da se svi izbjeglice izbjegli raseljeni vrate u svoje domove. Ali ako se to nije dogodilo u zadnjih 20 i više godina, kolike su nade da se to dogoditi sljedećih godina? Dakle, imate izborni zakon Bosne i Hercegovine u kojem stoji jasno da se poštuje rezultati posljednjeg popisa. Znamo da je posljednji popis bio 2013. i prema tome trebalo bi se po slovu izbornog zakona... Da, kad je riječ o popisu, popis se odnosi na izvršnu vlast i na sudbenu. Ne može se popis iz 1991. koristiti za zakonodavnu vlast.
I ne stoji, ne, pa samo zato se spominju... U izbornom zakonu stoji formulacija na osnovu posljednjeg potpisa, popisa stanovništva, ne stoji formulacija na osnovu popisa iz 91. I to je ona vječna dilema, šta je vrijednije, čija je vrijednost veća, da li Ustava Federacije koja je federalna razina ili izbornog zakona koja je državna razina. Sada je gospođa Borjana Krišto, ja ne znam šta su naši čekali do sada, do raspisivanja izbora, uputila apelaciju Ustavnom sudu baš po ovome. I vidjet ćemo kako će se Ustavni sud očitovati. Oni peru ruke, prebacuju na amicus curiae visoki predstavnik da se očituje. A mi znamo kako se inače očituje visoki predstavnik, jer Ustavni sud da poštuje slovo Ustava, oni bi rekli da se poštuje dakle popis iz 2013. Dakle, ja iz ovih svih zaključaka ne vidim apsolutno nikakav ustupak, kako govori Bakir Izetbegović i mislim koje je Nermin Nikšić rekao da su napravili nekakav ustupak. U čemu je ustupak? Dakle, sva ova načela su samo stavljanje na papir onoga što ta bošnjačka politička elita propagira svih ovih godina. To je da se napravi Federacija Bosne i Hercegovine kao isključivo bošnjački entitet i zato oni vuku paralele sa Republikom Srpskom. Dakle, imate situaciju da oni traže jedne stvari u Republici Srpskoj gdje insistiraju na tome da se povećaju ingerencije Vijeća naroda. U biti sada tu asimetričnost između Vijeća naroda i Doma naroda Federacije žele riješiti na račun Doma naroda Federacije. Dakle, oni žele činiti ono što u biti čine Srbi u Republici Srpskoj. Doći ćemo do toga detaljnije kroz emisiju. Definitivno ćemo se te teme detaljno dotaknuti. Gospodine Galić, evo vidjeli smo suglasje bošnjačkih stranaka koje su inače prilično međusobno, recimo to tako kolokvijalno, zavađene. Međutim, kad je ova tema u pitanju, tema izbornog zakona, vidimo da su glavni igrači na bošnjačkoj političkoj sceni jedinstveni. Što nam to govori? Da, to nam govori o nekoj analogiji. Dakle, uvijek imamo previranja u tom nekom bošnjačkom političkom bazenu. Dakle, to su uvijek borbe, recimo, za prevlast između SBB-a i SDA. I ovam uvijek imamo i disonantne tonove u koalicijskim partnerima DF-u i SDP-u BiH. A sada odjednom, nekako in media stres, dakle, u srž stvari imamo potpuni obrat, dakle, imamo potpuni zahtjev i najočitiji do sad za potpunom bošnjačkom dominacijom u Federaciji BiH, odnosno da bi država Bosna i Hercegovina postala bipolarna između Federacije i Republike Srpske, dakle, između Bošnjaka i Srba, a da se Hrvate kao politički narod doslovno eliminira iz svih poluga vlasti i svih mehanizama da utječu na odluke u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ovo je po meni, dakle, vrlo opasno. Dakle, opasna je ovo igra. Mislim da su bošnjački lideri itekako svjesni da im ovo baš u ovakvom obliku ne može proći. Ali oni sa ovakvim, dakle, četiri najvažnije političke, dakle, opcije kod Bošnjaka, kada izađu sa jedinstvenim stavom, oni odmah imaju startnu poziciju bolju nego što bi imali da su davali neke, nazovi, normalne prijedloge za, recimo, za popunjavanje Doma naroda Federacije, kao što smo imali od Stranke demokratske akcije. I sada kad se loptica potpuno prebaci na drugu stranu i odjednom imamo, dakle, u političkom diskursu da se potpuno o nečem drugom raspravlja nego što se raspravljalo. I sada odmah pada u vodu i rasprava o izmjeni izbornog zakona po pitanju izbora dva člana predsjedništva iz Federacije BiH i grad Mostar, dakle, nikako nemamo razgovore o gradu Mostaru na visokoj razini. Dakle, to je spušteno samo na lokalne organizacije. Dakle, ovo je po meni svjesna taktika da se što bolje startne pozicije dobiju kada bi do mogućeg rješenja došlo, a 6. svibnja je vrlo blizu i svak je svjestan da sada od izmjena izbornog zakona i dogovora u parlamentu neće biti ništa. Dakle, izbori se mogu održati, a niko ne zna na koji će se način isti rezultati izbora provesti. Gospodine Krešiću, je li ovo opasna igra, kako kaže kolega Galić, je li ovo svojevrsno taktiziranje bošnjačkih političkih stranaka? Pa, ja ne znam jesu li svjesno ili nesvjesno, ali gospođa Kormak i gospodin Vigemark su na pravi mogući način, dakle, sve bošnjačke stranke strpale u jedan te isti lonac.
Tako da mene apsolutno čudi me zapravo što par dana nakon toga famoznog sastanka i tih zaključaka, ako se itko, dakle, od članova, dakle, tih stranaka osjeća ili trunke Hrvatom, ja očekujem da već izađu. Da već kažu da je to prokletstvo, dakle, ostvarivanje ratnih bošnjačkih ciljeva, da treba prekinuti s tim i da to ludilo koje je zahvatilo političko Sarajevo, da s njim treba prekinuti. Nakon objave da je Bošnjaka 50+1%, za što su se silno borili, e sad neće taj popis, hoće 91. Ja tražim 71. Tad niti nije bilo jednog naroda ili se makar nije tako zvao. Ali to je stvarno gluposti o čemu ono je apsolutno priča. Dakle, doista notorne gluposti, to u stvari govori da ti ljudi ne žele dogovor. Ali je i to dobro. Nedavno sam imao jedan zanimljiv razgovor, uvjetno kazano, sa jednim predstavnikom toga bošnjačkog establishmenta koji mi je praktično najavio da će oni zatražiti ovo što su zatražili, praktično ukidanje Doma naroda. Ja sam rekao, super. Dakle, vi idete apsolutno na mlin Hrvatima. Dakle, jedini Hrvati žele raspakirati na neki način i Washington i Dayton, napraviti neka pravednija rješenja, ne naravno ratom kao što je to tupio jedan od ovih njihovih vodećih političara. I kažem ja, to je nešto odlično. Kažem ja, ja ne znam jeste li vi uopće svjesni da ono što sada zagovarate i ono što sada radite, dakle, vi ste najbolji Miloševićevi učenici. Dakle, sve ono što je Milošević radio 90. godina u Jugoslaviji, zagovarajući jedan birač, jedan glas, dakle, prava federacije, konfederacije i tako dalje, dakle, apsolutno radi političko Sarajevo. Ja ne znam je li to ludilo ima li itko normalan u Sarajevu da se suprotstavi tome ludilo. Ja vam tvrdim da je to ludilo. Dakle, ono što se događa u Sarajevu apsolutno nije normalno. Dakle, to je nastavak, ja bih rekao, jedne vrste i rata sa nekim drugim ciljevima, odnosno sa drugim sredstvima. Skoro jednoglasna reakcija hrvatske javnosti na ovaj događaj je bila da su na neki način pale maske. Mada je manje više istu politiku su bošnjačke stranke vodile i ranije. Međutim, u prethodnim vremenima uvijek su koristile neke krinke. Nikad nisu do sada ovako otvoreno se založili za pretvaranje Federacije Bosne i Hercegovine u faktički bošnjački entitet, temeljem kojeg bi onda mogla se graditi nekakva bošnjačka nacionalna država. Znači li sama ta činjenica da je zapravo da smo na korak do razrješenja ove pat pozicije u kojoj se nalazimo? Ja ću opet ponoviti. Ovo je nešto najbolje što se moglo dogoditi. Dakle, da konačno se izjasni. Pa sjetimo se zapravo kada je slučajni prolaznik, dakle nasljednik i učitelj većine ovih takozvanih SDP-ovaca, u stvari nacionalsocijalista, uključujući političkog Bošnjaka Željka Komšića. Dakle, on je bio prvi pratitelj Bakira Izetbegovića kad su išli na Lisabonsku konferenciju. Dakle, ne trebamo mi imati nikakvih iluzija. Ovo je doista nešto mene podsjeća. Dakle, ne postoji formalno Svebošnjački sabor, ali postoji Sarajevska sečija. Dakle, koja apsolutno određuje pravila igre. I nema šanse, dakle, da se pojavi neki profesor Kazaz ili bilo tko drugi dobije po nosu. Ako slučajno samo nešto kaže kontra mainstreama političkog, medijskog i tako dalje. Dakle, tu su uključeni brojni, ja bih rekao, i batinaši, što tužiteljski, policijski, obavještani i tako dalje. To zapravo nije normalna situacija. Dakle, ja bih rekao da je Sarajevo danas doista Beograd 90-ih, kad se nitko nije smio suprotstaviti Miloševiću. Ja bih rekao da je ovo, samo je velika razlika od vremena Miloševića, ne postoji JNA. Dakle, ne postoji oružje. Postoji neka druga sredstva. Dakle, niti koga može potirati, ali je suludo da se moramo u ovome vremenu, ja govorim uopće, u ovoj emisiji uopće raspravljati o ovome. Ovo je jedna notorna budalaština, ali nažalost ćemo se morati i politički, medijski i svakako drugčije baviti. Idemo točku po točku. Popis, gospodine Raguž, znači traži se da se pri izboru izaslanika u Dom naroda primjenjuje popis iz 91. Zbog čega? Dakle, oni traže ne samo po izboru u Dom naroda, u cjelokupnom izbornom sustavu da se poštuje popis iz 91. kad je u pitanju Federacija Bosne i Hercegovine. Zato što ta stavka stoji u Ustavu Federacije koja se povezuje za aneks 7 i koja govori da se dok se aneks 7 ne provede da se mora poštovati popis iz 91. Ali zdrav razum govori da ako do
provedbe aneksa 7 potpunosti nije došlo u dva desetljeća i više od dva desetljeća, da do toga neće uopće ni dolaziti. Mi možemo onda možemo proširiti aneks 7 da se poštuje popis iz 1991. dok se ne vrate ovi što su emigrirali, ekonomski emigrirali. Popis je završio, povratak je završio negdje do 2006. Od 2006. Jeste, traje novi val iseljavanja. Ali zašto se traži? Dakle, zato traži iz prostog razloga što na osnovu podataka iz toga popisa bošnjačka politička elita može kontrolirati praktično sve odnose u Federaciji Bosne i Hercegovine, kao što su mogli kontrolirati i do sada. Uzmite samo omjer zastupnika u Federalnom domu parlamenta koji je, dakle, sjetite se one rezolucije, kontrarezolucije Europskog parlamenta kad su naši napustili zastupnici, naših, koliko je, 12, napustili sjednicu, ostali su izglasali normalno bez ikakvih problema. Dakle, problem je ovladati nad domom naroda. Zato je bitan dom naroda i oni žele riješiti tu asimetričnost između Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine, jer dok god Hrvati nastupaju zajednički jedinstveno, mogu koliko toliko manevarski iskontrolirati biranje u klubove, klub Hrvatskog naroda u domu naroda. Jer bošnjačka politička elita kontrolira bošnjački klub u domu naroda, kontrolira Srpski klub u Domu naroda i kontrolira klub ostalih. Dakle, nedostaje samo jedna trećina u klubu Hrvatskog naroda koji oni moraju kontrolirati praktično da mogu izmijeniti Ustav Federacije, da mogu kontrolirati sve odnose u Federaciji Bosne i Hercegovine. Zato je bitan ovaj popis iz 1991. Jer kad bi se primjenjivao popis iz 2013. onda bi imala logiku odluka Ustavnog suda po apelaciji Bože Ljubića. Jer onda bi ne može se birati iz Bosanskog Podrinjskog kantona Hrvati ako tamo Hrvata nema dovoljno da se pređe izborni prag. Ista stvar, ne može se birati iz Zapadno-Hercegovačke županije u Dom naroda Bošnjaka ako tamo nema dovoljan broj Bošnjaka da se pređe izborni prag. I zato je i Venecijansko povjerenstvo u interpretaciji i u pomoći pri donošenju odluke Ustavnog suda reklo da postoji, ja mislim, 17 država u Europi gdje postoji dvodomna zakonodavna vlast, gdje je jedna birana proporcionalno direktno iz teritorijalno, kao što je zastupnički dom parlamenta u federaciji, a jedna rješava tu proporcionalnost na osnovu zastupljenosti naroda nevezano na teritoriji, nego je narod izborna jedinica. I zato se insistira na popisu iz 1991. jer jednostavno gube poluge moći u diktiranju svih političkih odnosa u samoj federaciji. Recimo, 1991. je konkretno u Sarajevu bilo više popisanih Hrvata nego što je popisano 2013. I onda bi Sarajevo možda po popisu iz 1991. moglo uistinu dati delegata u Dom naroda, ali to bi opet bio čovjek kojeg je izabrala bošnjačka većina. Dakle, imat ćete situaciju kao što ste imali da se Željko Komšić proglašava Hrvatom ili da se, Aner Žuljević proglašava ostalim ili takvim, pa da uđu u klubove naroda, klubove nacionalnih, dakle Hrvata ili ostalih. Ili imate klub Srba, dakle, apsolutno su cijeli klub Srba u Domu naroda ili ne znam baš je li cijeli, mislim da jesu ovaj aktualni cijeli, osim ovi što nedostaje, popunjeni su iz DF-a i SDP-a. Dakle, možemo se nas dvojica proglasiti, ne Hrvatima, nego ostalim, jednostavno zauzeti mjesto onima koji pripada ostalim. Dakle, popis 1991. omogućuje ove manipulacije sa nacionalnom pripadnošću, koji je u biti srž problema Bosne i Hercegovine i cjelokupnog izbornog sustava zbog kojega Hrvati jesu činjenično neravnopravni u odnosu na druga dva naroda. Ali ono što je zanimljiva činjenica je da, evo, vidjeli smo iz uvodnog priloga kako se oni pozivaju na Ustav, federacije pozivaju se na Daytonski sporazum, ali kako različito tretiraju Ustav federacije kada je u pitanju Mostar, gdje oni inzistiraju na nadustavnim ovlastima, recimo gradskog vijeća, gdje inzistiraju na dogradonačelniku, dva dogradonačelnika iz druga dva naroda, što izbori zakon ne poznaje kad je pitanje Mosta. Dakle, žele
šire ovlasti nego ustava nego što jesu. A s druge strane, kada su oni u situaciji da kontroliraju stvari, da mogu kontrolirati stvari, u biti oni su većinski tu, ko što su Hrvati nominalno većinski u Mostaru, žele dokinuti i ono malo prava koje Hrvati imaju na toj razini. Dakle, imamo taj nekakvo šizofreno tumačenje ustava na osnovu ad hoc situacija. Kad meni paše i odgovara meni konkretno kao Bošnjaku, ja ću poštivati ustav kako treba, kako želim. A kad mi ne odgovara, tražit ću da se poštuje ustav kako jest. A ta asimetričnost je očigledna jer oni u Republici Srpskoj traže da Vijeće naroda ima identične ovlasti kao parlament Republike Srpske, a ovdje traže da bude to kao što je u Republici Srpskoj. Dakle, imamo jednu šizofrenu situaciju što jednostavno Zoka kaže to je nevjerojatno da mi raspravljamo uopće o tim stvarima ne mjesecima, nego godinama. To graniči sa ludilom da mi razgovaramo na ovim temeljima o svim ovim situacijama, jer ove interpretacije i ovih pet načela koji su oni stavili na papir u biti, jednostavno su protivne zdravom razumu. Ako netko želi uistinu iskreno dobro Bosni i Hercegovini i ne samo svim narodima koji žive u Bosni i Hercegovini, nego svakom pojedincu kao čovjeku. Gospodine Galić, srž presude u predmetu Ljubić je legitimno predstavljanje konstitutivnih naroda. Ustavni sud je prekrižio doslovno rečenicu u izbornom zakonu koja kaže svaki kanton daje po jednog delegata svakog konstitutivnog naroda ukoliko je takav izabran u županijsku skupštinu. I rečeno je da mora postojati veza između naroda koji bira i onoga koji sjedi u tom domu naroda. Dakle, onaj koji sjedi u domu naroda mora biti predstavnik, legitimno izabrani predstavnik tog naroda. E sad, pošto se ne želi, očigledno, jel, sa bošnjačke političke scene vidimo da se ne želi to provesti na taj način, onda vidimo da se počelo kalkulirati oko uloge uopće doma naroda. Dakle, sada se ide na ovo o čemu je gospodin Raguž do sada govorio. Dakle, ide se na ukidanje asimetrije između federacije i Republike Srpske, uloge doma naroda u federaciji i Vijeća naroda u Republici Srpskoj. Je li to zapravo ono što smo već vidjeli kad se reklo u Mostaru da treba izjednačiti vrijednost glasa svakog birača, svakog stanovnika Mostara, odnosno svakog birača u Mostaru, onda je odmah krenulo se govoriti o reorganizaciji cijeloga grada. Je li ovo zapravo nešto što smo već vidjeli? Da, evo, kako bi vam odgovorio na vaše pitanje, ja bih se vratio malo na 1999. odnosno 2000. godinu i apelaciju pokojnog Alije Izetbegovića po pitanju konstitutivnosti sviju na cijelom teritoriju Bosne i Hercegovine. Dakle, tada je po kuloarima kružila priča da je doslovno Alija rekao mi imamo tri stranca i naša dva i to prolazi. E sada, kad doslovno imamo prvi put nešto značajnije ili bitnije na političkoj sceni, dakle, da su Hrvati, uvjetno rečeno, dobili presudu na svoju stranu i da su, dakle, uz Hrvate i Srbi i stranci bili za ovu presudu po apelaciji Bože Ljubića. Sada vidimo kako ponovo Bošnjaci žele nešto drugo graditi, žele izbjegavati dogovor, žele, dakle, ponovo sebi stvarati ono kako oni vide Bosnu i Hercegovinu. Dakle, kada im je naložena, dakle, svima je naloženo da se riješi ovo pitanje i da se iznađe novo rješenje za popunjavanje Doma naroda Federacije, sada vidimo nešto potpuno drugo od Bošnjaka. Dakle, žele totalno dokinuti to. Dakle, prvo smo imali, kada je po ovom pitanju bilo kod apelacije Alije Izetbegovića, da je ukinut paritet u Federaciji Bosne i Hercegovine i uveden je klub Srba i klub ostalih. Dakle, to je bilo prvo pravo, derogiranje prava Hrvata. I sada imamo, dakle, nešto što je pokušaj ispravljanja, ne u istoj mjeri, nego barem da svi Hrvati koji budu izabrani u klub Hrvata budu zapravo Hrvati, dakle, izabrani od Hrvata. I sada kad su Bošnjaci vidjeli da to ide u tom smjeru, oni idu sa potpuno drugim nekim šizofrenim prijedlogom koji ne može proći, ne može, dakle, odgovarati temeljima Bosne i Hercegovine, ne može se usvojiti, dakle, ustavna načela po kojima bi se to provelo. A oni jednostavno žele, dakle,
dobiti na vremenu, dobiti na važnosti svojih prijedloga kada unisono nekako i svi zajedno izlažu svoje prijedloge i žele dakle svoju neku filđan državicu, a Hrvate recimo svesti isključivo na zapadno-hercegovačku županiju i zapadni dio Mostara. A dokinuti prava recimo Hrvata na svim drugim mjestima, dakle i na lokalnoj razini, a Hrvate na entitetskoj razini potpuno politički ugasiti. Reče Nikšić, ovo je iskorak, ovo je ustupak. Ma ja pozdravljam gospodina Nikšića, jedan fin gospodin iz Konjica, kojemu je bilo bolje vjerojatno da je lovio, ostao loviti ribu. U Konjicu ima jako dobre ribe i ničim se drugim u životu ne bavite, ali očigledno se i nije imao čime pametnije baviti, pa se bavi ovim. Mogu ja samo malo, možda je Slaven, možda će samo pomoći, jer sam radio izračune oko popisa 91. Mm-hmm. Zašto popis 91. Pa vrlo jednostavno. Dakle, u najmanje 4 ili 5 županija su Hrvati najmanje prepolovljeni. Dakle, u svim tim županija, to je Zeničko-Dobojska, to je Sarajevska županija, to je Tuzlanska županija i tako dalje. Dakle, iz tih sredina, po njihovom prijedlogu, jel, treba ukupiti 6 Hrvata. E sad, ona cijela priča, dakle, vrijednost glasa, 1400 puta je vrijednost glasa Hrvata u Goraždu veća nego što je u Posavskoj županiji. Dakle, 36.000 Posavljaka i 24 Hrvata iz Bosansko-Podrinjske županije biraju jednoga izaslanika. Dakle, jasno je da se ne može primijeniti popis 91. jer bi izravno bio protiv presude Ustavnog suda koji traži proporcionalnost. Proporcionalnost je jedna opća, suvremena demokratska norma. Dakle, vrijednost glasa ne smije biti različita. To je u Zimbabve, u Kongu, ali izgleda da samo nije u Sarajevu. A sad da se malo vratim u ustupku. Pa ja stvarno ne razumijem, jel stvarno, opet ću možda zvučati pomalo, ajmo tako reći, i čudno. Dakle, ti ljudi stvarno ne pričaju uopće ni o čemu je normalno. Dakle, ja ne želim se uopće baviti glupostima kojim oni pričaju. Ustupak ne vidim ni u čemu. Dakle, vidim jedino ustupak zdravoj pameti. Dakle, ja ne znam, oni očigledno imaju problema sa nečim drugim. Ono što njih je zapravo problem s kojima se oni trenutačno suočavaju je taj da oni ne znaju čime će pridobiti svoje birače. Dakle, trenutačna funkcija ovoga ludila, nacional-socijalističkog ludila, je podizanje tenzija kod bošnjačkih birača. Dakle, da izađu na izbore i da samo na toj matrici pričaju jednu te istu priču. Ja se sjećam gospodina Radončića koji je doprijedno možda čak 5 dana bio normalan. A sad je sjeo s društvom isto kao da su se svi najeli ludi i gljiva. Dakle, i pričaju o tome kako će Hrvati objeručke prihvatiti da budu u nekom vazalskom poziciji kalifata ili nekog vremena otomanskog gdje mi trebamo biti robovi sa pletaricom vina, trčati u Sarajevo, ulagivati se tim političkim strankama i reći možete nam vi malo dati neke pozicije. Mislim, to je smiješno. Ja ne znam šta ti ljudi stvarno misle. I opet apeliram dakle, na jednog normalnog, čestitog Hrvata u socijaldemokratskoj stranci, demokratskoj fronti, SBB-u, da odmah izađu, da dadnu ostavke na funkcije, dakle, ako se i trunke osjećaju Hrvati. Iako vi kažete da su to gluposti, čuli smo veleposlanicu Kormak koja kaže da je to bio jedan konstruktivan i dobar sastanak. Ma ja sam čuo i druge kolega, oprosti što upadam, Jure, i bit ću direktan. Dakle, ja sam čuo i puno drugčijih detalja. Ja mislim da ta nervoza ima i svoje neke druge pozadine. Ima određena komunikacija je ostvarena ne samo sa ambasadom u Sarajevu, ostvarena je i u Washingtonu, dakle s hrvatske strane. Nešto radi konačno i Zagreb i preko Brisela i nekih drugih centara. Ja mislim da je čak moguće ovaj prijedlog u kojem su ovi slučajno tako nabasali šta ćemo se danas sastati, šta ćemo napisati, ovo napisali, je rezultat također te nervoze. Jer i oni suflari koji suflirali su godinama i gospođi Morin Kormak i drugim poslanicima, njihova nasreću sad malo manje pije vode nego što je pila do sada. Ja sam čuo zapravo i susret koji je imao prije svega, koji je nekako ostao u tajnosti ili nije dovoljno iskomuniciran do kraja, koji je imao nasljednik Briana Hoyta i ja, da je bio posve drukčiji
nego što su bili svi razgovori do sada američkih dužnosnika. I zapravo svi mi mirišemo u zraku da prije 5 dana ste čuli od Željka Komšića, Nermina Nikšića, Bakira Izetbegovića, da međunarodna zajednica gura HDZ-ov prijedlog. Znači, postoji jedan prijedlog, a ja ću sad reći koji je to prijedlog. Dakle, prijedlog je da narodi, odnosno tamo gdje se jesu raspoređeni, da biraju svoje političke predstavnike. I da pače, bio je paket zajedno Doma naroda, predsjedništva i grada Mostara. Dakle, a to ovi manipulanti, lažovi, namjerno lažu i zato su izmislili ovaj takozvani prijedlog. Ja znam da je to vjerojatno negdje prepisano iz neke teftera Alije Izetbegovića, oca nacije koji je htio doći do mora, ali zapravo to je šuplja priča. Gospodine Raguž, vi ste član predsjedništva Hrvatskog narodnog sabora. Kako će se Hrvatski narodni sabor postaviti prema ovom? Hrvatski narodni sabor okuplja sve stranke za koje dominantno glasuju Hrvati. Pa pazite, to je sad jedno malo pitanje koje bi možda bilo pitanje za jednu cijelu emisiju, a ne samo sada za ovo, jer problem ustavno-pravne nejednakosti hrvatskog naroda ne leži samo u bošnjačkoj političkoj eliti, nego leži a la pari, možda čak i više, u reaktivnom djelovanju hrvatske političke elite. Jer, evo, vidite, mi imamo 4 godine u mandatu legitimne hrvatske predstavnike na svim razinama vlasti. Mislim, ja sam radio jednu analizu, ali na osnovu podataka sa interneta nisam imao pristup službenim informacijama. Mislim da Hrvati nikada nisu obnašali više pozicija u Bosni i Hercegovini nego sada. A možda do 2000-te jedino. Možda do 2000-te. Uglavnom, pa evo, recimo, nek bude srebrna medalja, recimo, eto, ako već nije zlatna. Ali nikad lošija situacija običnog čovjeka Hrvata nije bila u Bosni i Hercegovini nego što je danas. Dakle, običnog Hrvata koji želi živjeti od svoga rada i koji želi imati jednaka prava i pred zakonom i pred društvom. Nikad lošija situacija nije bila. Nikad više optužnica protiv zapovjednika i branitelja HVO-a nije bilo nego u zadnje 4 godine. Dakle, o čemu mi pričamo? Zašto se uopće ulazilo u bilo kakve funkcije vlasti prije 4 godine ako preduvjet toga nije bilo izmjena izbornog zakona, izmjena ustava? I u biti ja sam tada predlagao, ali normalno nije bilo sluha, da se čuje, da se dovede općenito koncept Bosne i Hercegovine u pitanje. Da li je ovaj koncept Bosne i Hercegovine u kojem danas živimo onaj u kojem želimo da žive naša djeca i naši unuci? Ja ne želim da moje dijete i moje djece žive u Bosni i Hercegovini kako je ona danas uređena. Jer jednostavno Bosna i Hercegovina kakva je danas je kreirana po mjeri političkih elita i svih naroda. Ne dijelim tu na političke elite Bošnjaka, Srba i Hrvata, jer jednako ona Bosna i Hercegovina ova danas kakva jeste je povoljna bez obzira na nacionalnu obojenost. Jer kad se uzme u obzir koncept Bosne i Hercegovine, Bosna i Hercegovina nije podijeljena po nacionalnoj osnovi, nego je podijeljena po neofeudalnoj osnovi. Jer imate ove političke elite koje se svađaju, krmče, navodno, vode borbe političke. Imate običan narod koji gleda kako će doživjeti kraj mjeseca ako ima sreću da ima nekakav posao. Dakle, vraćam se na vaše pitanje kako je treba reagirati HNS. HNS je trebao reagirati prije 4 godine. Jer ovi problemi nisu od danas, nego ih vučemo godinama. Ne samo godinama, vučemo im desetljećima. I Hrvati su legitimni hrvatski predstavnici u izvršnoj vlasti kao i u zakonodavnoj. Ne samo legitimni, nego i tu ne amnestiram ni opor, ni takozvanu hrvatsku oporbu i takozvanu, jer nema apsolutno nikakve razlike između vlasti i oporbe kad je u pitanju hrvatska politička elita. Dakle, oni apsolutno nisu ništa napravili osim što su prije par mjeseci, prije raspisivanja izbora, pokrenuli neke stvari, pored ostalog i apelacija gospođe Borjane Krišto, koja je po meni došla 4 godine prekasno, ali je dobro što je uopće došla. Jer žao mi je što očigledno Ustavni sud
odugovlači po odluci i odugovlači će sigurno do nakon raspisivanja izbora, pa i samih izbora, ja mislim da će doći tek poslije nekad do odluke, ali zato kažem da je odgovor na vaše pitanje kako HNS mora reagirati je zahtjeva jednu dublju analizu, jer mi Hrvati prvo moramo napraviti jedan ispis savjesti šta smo napravili, šta smo propustili napraviti i preuzeti odgovornost za sve ono što smo propustili napraviti. Ono što HNS mora napraviti je bitno poslije izbornog procesa. A tu se mora dogoditi jedno zajedništvo i ne smije biti iskakanja nakon izbora, a ne prije izbora. Jer problem Hrvati uvijek imaju ne prije izbora, nego nakon izbornog ciklusa. I tu ne bi smjelo biti iskakanja. Zato smo mi uputili jedan prijedlog, vidjet ćemo na sljedećoj sjednici HNS-a ćemo to i ozvaničiti, da se potpiše jednostavno deklaracija da dok se ne ispoštuju određena načela poput legitimnog predstavljanja hrvatskog naroda u svim tijelima vlasti i stavit ćemo tu još neke stvari, da se potpiše jednostavno da poslije izbora se ne ide u bilo kakvo kreiranje izvršne vlasti dok se ta načela ne ispoštuju. Jer ukoliko bude i promil naznake da bi ova četvorka koju smo vidjeli u uvodnom prilogu makar dijelom ostvarila svoje želje koje su stavili prvi put na papir u vidu pet onih načela, onda su Hrvati osuđeni ne dugoročno, nego u srednjem roku da postanu od konstitutivnog naroda, da postanu manjina u svojoj domovini. Da, u vlastitoj domovini. Gospodine Galiću, mislite li vi da u ovih mjesec dana da HNS može povući određene poteze koji ipak mogu dovesti do izmjena izbornog zakona na način da jedan narod drugom ne bira političke predstavnike? Evo, prije nego što odgovori na vaše pitanje, mora bih replicirati na gospodina Raguža. Dakle, on je, kada ste mu vi postavili pitanje o odgovoru, o zajedničkom odgovoru HNS-a, što on očekuje od toga, on je nekako počeo uopćeno govoriti o ovim nekim floskulama da se lošije živi, da svi lošije živimo. Dakle, ja se u tome mogu sa njim složiti, dakle, ali uopćeno nekako iznositi takav problem, dakle, i podizati samo to, dakle, da imamo ovu političku oligarhiju i da oni ne rade ništa, mislim da to nije dobro. Zato jer Bosna i Hercegovina je upravo tako skrojena. Bosna i Hercegovina da bi kako funkcionirala, a ipak funkcionira. Kako tako funkcionira, mora funkcionirati na konsocijacijskim načelima. Dakle, bit konsocijacijske demokracije je bit dogovora, dakle, velika koalicija. I bez velike koalicije, dakle, svih legitimnih predstavnika, svih naroda, koja prirodno, dakle, producira ovu političku, dakle, elitu na višim razinama, mora tako jednostavno biti ustrojena da bi BiH funkcionirala i jednostavno bez toga nema ni Bosne i Hercegovine u ovakvom pogledu kakvu nje imamo. A dakle, sada da se vratim na vaše pitanje, mislim da je premalo ostalo do raspisivanja izbora i HNS može učiniti samo neke stvari koje se još uvijek žele podvući, dakle, i provući kao neki prijedlog. Recimo, ne znam koliko je to ostalo ispod radara nakon ovih novih događanja oko Kormak i Vigemark i sastanka sa četvorkom bošnjačkom. Dakle, uporno, dakle, sve bošnjačke stranke žele, i neke srpske, dakle, žele provući tehničke izmjene izbornog zakona Bosne i Hercegovine. I s time su prvo željeli, dakle, skloniti pozornost sa političkih izmjena izbornog zakona. I Hrvatski narodni sabor, odnosno predstavnici naši u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, jednostavno moraju opstruirati održavanje sjednice 17. travnja kako ne bi došlo do izmjena tih tehničkih izmjena izbornog zakona. Naravno, svi smo, svak normalan je za te tehničke izmjene izbornog zakona koje bi otklonile malverzacije u izbornom procesu. Ali ići na te tehničke izmjene izbornog zakona bez da idemo na političke izmjene izbornog zakona kao što je cilj bošnjačkih stranaka, mislim da je to suludo. I tu je taj neki manevarski prostor koji ja vidim za Hrvatski narodni sabor, dakle, i neku unisonu reakciju, dakle, jedino možemo slati političke poruke i raditi više i bolje kod stranih ambasada i kod predstavnika Europske unije i opstruirati ove tehničke izmjene izbornog zakona.
Evo, ako prosim, Jure, samo ako se mogu nadovezati, dakle, ovo što sam ja govorio, apsolutno nisu nikakve floskule. Dakle, imate situaciju da imamo kartelovski podijeljenu Bosnu i Hercegovinu na osnovu vladajućih stranaka. Ako je floskula da vi u Hrvatskoj većinskim prostorima možete na normalan način dobiti posao bez da ste član vladajuće stranke, onda sam ja floskulaš, što se ono kaže. Isto tako kao što situacija u Sarajevu i u Republici Srpskoj, dakle, vladajuća stranka diktira apsolutno svaku poru života običnog čovjeka. I ako želiš nešto napraviti, nemaš jednostavno jednaka prava, dok god postoji oni jednaki koji su priklonjeni rodbinsko-koruptivnoj, to je nekoj mašineriji koja je vezana uz vladajuću stranku. Neću imenovati koja vladajuća stranka, jer bez obzira koja vladajuća stranka, tako to funkcionira. HNS ne može utjecati na izmjene bilo čega, jer jednostavno nema mehanizme u svojim rukama da u ovako kratkom vremenu napravi nešto po pitanju izmjena izbornog zakona. Može samo napraviti nešto na pitanju lobiranja kod međunarodne zajednice, a ne znam kako će i to napraviti, budući da ogromna većina ljudi koji sjede u vlasti, bilo zakonodavno, bilo državno, apsolutno ne govori niti jedan strani jezik. Upravo to što govorite, dakle, Hrvati traže izmjene izbornog zakona ne samo da bi mogli izabrati svoje političke predstavnike, nego da bi ih mogli smijeniti ukoliko oni ne obavljaju posao, svoj posao dovoljno dobro. To je jedan segment cijele ove priče koji se uporno zaboravlja i prešućuje, nego se onda kaže to je način da Čović vječito ostane na vlasti. Ja mislim upravo suprotno. Usvajanjem izbornog zakona na način da svaki narod bira svoje legitimne predstavnike, tjerat će politiku na odgovornost. Pa možemo mi tjerati politiku na odgovornost i dan danas. To je politička odgovornost danas. Je u očima birača, razumijete. Ja gledam izmjene izbornog zakona prije svega kao zdrav razum. Zdravorazumske stvari koje u 21. stoljeću svaki čovjek mora imati pravo da glasuje i da bude biran. Hrvatima u Bosni i Hercegovini je to osnovno ljudsko i građansko pravo ukinuto. Kada se radi o razinama tamo gdje drugi nama biraju naše predstavnike i drugi nama diktiraju vlast. Ja to gledam sa zdravorazumske stvari. To apsolutno ne identificiram sa političkim predstavnicama bilo kojeg naroda, pa niti hrvatskog naroda, jer Hrvati se ne osjećaju ugroženo, kao što to govore ovi naši politički predstavnici, jer osjećaj je subjektivan. Ja ne znam kako se vi osjećate, ili vi ne znate kako se ja osjećam. Ustavna neravnopravnost Hrvata je činjenično stanje i ja zato gledam na izmjene izbornog zakona kao ljudsko pravo i u kojem mi u 21. stoljeću u suvremenoj Europi, razvijenoj, govorimo da netko nekome ne bira njegove predstavnike. Mislim, to je protivno zdravom razumu, protivno svim evropskim vrijednostima kojima se dičimo mi u Bosni i Hercegovini, kojima težimo kao nekim razvijenim zemljama. Zašto je u Belgiji bio problem svojedobno najdulji dan u povijesti, najduži period u povijesti dok se nije izabrala izbornog vlast? Da, preko 500 dana. Dakle, baš iz ovih razloga što drugi niko nikome nije htio nametnuti svoje predstavnike. Pa se u konačnici, da se riješi ta enigma, dogodilo to da se određenim manjim konstitutivnim narodima nametnula određena vlast, ali sjetimo se, ono, ja mislim da je Van Rompuy rekao da se ovo sada dogodilo i nikada više se neće dogoditi. Dakle, zašto u takozvanoj razvijenoj Europi postoje određena načela koje u Bosni i Hercegovini ne postoje? Cijela ova priča, ona je dio jednog šireg konteksta. Tko god malo pozornije prati medije, evo kao mi novinar, ko prati kako se šta objavljuje, može primijetiti jedan obrazac gdje, recimo, u sarajevskim medijima redovito se izvještava na način Hrvati, politički dužnosnici, su i kriminalci i ustaše. Srbi su i kriminalci, često i četnici, ali može jedno drugo odvojeno ići.
zato što imamo SNSD i SDS, pa zavisi kako se o komu izvještava. Dok su bošnjački dužnosnici samo kriminalci. Prikazuje se, evo recimo, Dragana Čovića kao glavnog neprijatelja Bosne i Hercegovine i Bošnjaka, naravno zajedno sa Miloradom Dodikom. Dakle, vidimo jedan obrazac kako se pokušava stvoriti taj osjećaj neprijateljstva između naroda i između politika. I onda da bi se stvara se, recimo, ovi ekstremna ljevica bošnjačka, ona stalno govori porazit neprijatelja. Pa čuli smo onu izjavu da o okretanju mitraljeza prema dolje i tako dalje. Gospodine Krešić, kako vi tu cijelu ovu širu sliku vidite? Ta šira jedna nastojanja, šire procese. Pa prije svega to je, možda ću sad grubo zazvučati, ima sjajnih, divnih ljudi. Dakle, to je jedan, ja bih rekao, kompletni sanatorij. Dakle, mi imamo jednu situaciju da su cijela se sredina na neki način nastoji tim zahvaćenim karcinomom koji prije svega kulja iz Suljagića, iz raznoraznih marginalnih likova. Samo ovdje da napomenem, molim vas, dakle, prije dvije godine mi smo vodili rasprave, trebali objavljivati izjave Suljagića i Bajrovića. Ma ono što je zapravo problem je sljedeće. Dakle, Suljagić je postao mjerilo vrijednosti. Dakle, on je prvi uveo u praksu i priču, dakle, prije svega neki vrstu narativa o postojanju manjine. Nećemo mi dopustiti manjini da vlada u toj i toj državi. Dakle, to smo čuli prije 5 dana od gospodina Bakira Izetbegovića, kojega Suljagić navodno stalno napada. Ne samo od njega, to je zaključak glavnog odbora. Tako SDA. Je, tako je. Da, tako je. Uz ostalo jedan i zaključak glavnog odbora. Dakle, to je zapravo stvarno me prokleto podsjeća, dakle, to samo pokazuje gledateljima koliko sam star, dakle, prokleto podsjeća na vrijeme Miloševića. Dakle, ista matrica, ista priča. Mi bolje znamo ko su za vas bolji predstavnici, mi ćemo ih nametnuti. To mene posjeća isto kao na ono, imaš dijete od 10 godina pa ćeš mu namjerno kupiti neku majicu, a on neće tu, ne sviđamo se, ali ti mu je kupiš, je li jeftinija i tako da. To je smiješno. Dakle, punoljetni smo odrasli, imamo 3 naroda, apsolutno čista situacija, imamo vrlo jasne presude. Zapravo ovdje imamo jedine 2 presude, kažu ovako, dakle, Židovi, Sejdić i Hrvati imaju presude da su diskriminirani. Dakle, tu završava priča. Samo provedite presude. A ovo da se vratim toj bolesnoj sredini, ja tu nemam šta dodati. I poslije sam da pače uvjeren da postoje centri. Da postoje centri koji svakog dana osmišljavaju raznorazne, po znacima navoda i fake vijesti, raznorazne afere. Evo sad ova afera oko središnje izborno povjerenstvo. Dakle, razgovarao sam s ljudima koji su doslovno tovarili taj papir gdje je navodno ukraden izborni materijal, izborni papir, što je u stvari pozadina. Da je netko kad je radio tamo zapis, je slučajno jedan broj krivo napisao i sad je to utvrdilo se da ne nedostaje papira. Šta je suština cijele priče? Federalna televizija, N1 televizija. Dakle, svi imaju mentora koji im kaže šta će raditi tog dana, dodjeljuje im zadaće. Dakle, pozadina cijele priče je to što je Središnje izborno povjerenstvo praktično napravilo matematički izračun prema odredbama 10-12, sad se ja pravim pravnik, izbornog zakona, koji kaže da se nakon svakog popisa pučanstva radi taj tehnički dio posla Središnje izborno povjerenstvo i izračunava koliko mandata iz pojedinih županija ima. Ljudi su samo to napravili. Naravno, sad je trebalo fabricirati neku aferu, pa je opet krenulo od Suljagića, DF-a, oni veliki istražitelji su to pronašli i sad to svi u Sarajevu, ko Švabo, tralala ponavljaju. To je, rekao, baš u pravom smislu bolesna i institucija i situacija, ja bih rekao, i političkom smislu grad. Time se apsolutno ne treba zabavljati. I ono što je gospodin Raguž je apsolutno u tome dijelu upravo. Dakle, ajmo se mi baviti onim pitanjima na koje mi možemo uticati, to sam govorio i nekim ranijim emisijama, dakle, nije za načelnika općine ili za župana, premijera, priča o izbornom zakonu. Ja bih rekao da je to samo alibi za nerad. Dakle, ajmo se mi baviti nekim drugim stvarima. Ovi manipulanti nek se zabavljaju time. Ja im ne mogu pomoći. Samo malo, dobra je teza koju je gospodin Krešić iznio, jer ne smijemo zaboraviti da postoji slovo zakona u kojem Središnjem izbornom povjerenstvu je ostavljeno, može se naći, protumačiti izborni zakon, da Središnje izborno povjerenstvo tumači način izbora delegata u Dom naroda. Odnosno određuje ih. Da, određuje. Matematički izračunava. Dakle,
Dakle, i tu i kroz tu prizmu treba gledati ovu trenutnu aferu koju ja uopće ne želim ulaziti, ali istinita li ne, nek to istražitelji rade. Ali isto nadovezajući se na pitanje koje ste postavili gospodinu Krešću, dakle, stvar je tu da se Srbi i Hrvati ne interpretiraju kao neprijatelji Bošnjaka, nego neprijatelji Bosne i Hercegovine. Tako je, dijele nam državu. Da, jer Bošnjaci žele Bosnu i Hercegovinu samo za sebe i žele svoju nacionalnu državu. Identificiraju se s njom. A imate informaciju Ministarstva sigurnosti o potencijalnom sigurnostnim opasnostima za Bosnu i Hercegovinu. Gdje su askeri, gdje su selefijski pokreti, gdje su oni... Putinovi, Vukovi, je ravnogorski pokret, dakle, nominirano... A nema Dragana Čovića. Dakle, nema ni Dragana Čovića, nema niti ni jednog Raguža, Hrvata, niti jednog udruženja Hrvatsk, sa hrvatskim prefiksom. Dakle, isključivo srpska udruženja i pojedinci i bošnjačka udruženja i pojedinci. Dakle, ko je tu onda neprijatelj Bosne i Hercegovine? Bosne, oni je zovu Bosnom. Dakle, imate tu šizofrenu situaciju da mi dođemo ovdje diskutirati, braniti činjenične stvari koje su po meni zdravorazumske. Mi umjesto da razgovaramo o obrazovanju, o prosvjeti, o ekonomiji, o fiskalnoj politici, o stvarima koje su normalne za jedan politički diskurs u bilo kojoj drugoj zemlji, pa u afričkim zemljama. Mi godinama govorimo uvijek istim stvarima, izmjena Ustava, izmjena izbornog zakona, i neravnopravnost glasa, hoće li biti izbora u Mostaru, neće li biti izbora u Mostaru. Mislim, to je ta šizofrena situacija koja jednostavno ne može se ljudskim riječima opisati. Da, ali o ovim stvarima jednostavno se mora razgovarati dok god se ne riješi. Jer ako se ne riješi, prije ili kasnije će nas stići. Evo, stižu nas već sada. Gospodine Galić kaže najnovija fraza koju sarajevski mediji koriste, kaže ne može... Da, kaže, demografska većina jest jednako demokratska većina u federaciji. Gdje je kratki spoj tu? Pa, nekako bi se čak usudio kazati da bošnjačke političke elite previše gledaju puls, dakle, ovih trolova na internetu i gledaju komentare, dakle, recimo na Kliksu, i kada oni dominantno vide kako su Hrvati obična manjina, kako su Hrvati vlasnici kladionica, kako Hrvati drže sve poluge vlasti u svojim rukama, da su oni jednostavno prisiljeni na to da oni guraju tu tezu o građanskoj državi. Dakle, jednostavno to je totalno demaskirano da je to dakle ta šizofrena situacija, i nekako mi nije jasno kako će se ta situacija razriješiti. A dakle, kako bi mi mogli govoriti o ovim stvarima što je gospodin Raguž govorio, dakle, kako govoriti o lošim politikama, kako govoriti o lošoj socijalnoj obrazovnoj politici, kako govoriti o fiskalnoj politici, zato trebamo isključivo izmjenu izbornog zakona da svi Hrvati mogu birati svoje predstavnike i normalno smjenjivati svoje predstavnike ukoliko oni nisu dobri, a ne da imamo iste ljude na vlasti 20-30 godina i da onda ništa ne uradimo. Dakle, jednostavno, ove dvije, dakle, vizije Bosne i Hercegovine su u potpunoj suprotnosti i u nekom baš suprotnom položaju. Dakle, dokle se god u ovoj državi ne napravi ravnoteža između građanskog i nacionalnog, dakle, da kolektivna prava ne isključuju građanska prava, kao što govore da isključuju dominantno bošnjački političari i kreiraju tako mišljenje bošnjački sarajevski mainstream, dakle, tu nema budućnost za Bosnu i Hercegovinu. Dakle, jednostavno se mora, ukoliko se želi dobro Bosni i Hercegovini, napraviti balans između, dakle, tih kolektivnih prava koji se ne smiju više dovoditi u pitanje, nego se trebaju riješiti jednom za vazda, i trebaju se onda graditi individualna prava na boljitak svakog građana i svakog žitelja Bosne i Hercegovine. Tri republike. I sve ćemo pitanje riješiti. Potpisat ću odmah sve ove njihove prijedloge o asimetrijama. Sve ćemo asimetrije riješiti. To sam ja jednom prigodom rekao njima. Kad su oni krenuli u teoriju da manjina kontrolira većinu, onaj, da to nije dopustivo, pa u redu, onda svako neko koči svoje i onda ćete biti sigurni. Neće vam niko kontrolirati ništa u Sarajevu. 100% ćete imati onaj kontrolu. Da emisiju završimo ipak nekako u pozitivnom tonu, reći ću samo da će se problematika izbornog zakona najvjerojatnije, to svi očekujemo, riješiti
do početka svibnja. Dakle, još samo mjesec dana ove priče, pa onda možda na dnevni red nam uspije doći obrazovanje, socijalna zaštita i tako dalje. Gospodo, hvala vam lijepo na gostovanju u Zrcalu tjedna. Poštovani gledatelji, hvala i vama što ste bili s nama. Vidimo se sljedećeg petka.